Poštovani gosti, uzvanici i suradnici, sve vas srdačno i s poštovanjem pozdravljam u ime Zavoda za povijesne i društvene znanosti Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Rijeci i zahvaljujemo vam što ste došli na obilježavanje 200. obljetnice rođenja akademijina utemeljitelja biskupa Josipa Jurja Strossmayera. Tom prigodom, evo, osobito nam je čast što će predavanja u čast biskupa Josipa Jurja Strossmayera u našem zavodu održati preuzvišeni biskup Gospićko-senjski monsignor dr. Mile Bogović. Najljepša vam hvala na dolasku. I naš voditelj, akademik Petar Trčić, najljepša hvala i vama. Evo, osobito mi je čast i pozdraviti drage uzvanike i goste. Veliko nam je zadovoljstvo i rado što je danas s nama profesorica doktorica Katica Ivanišević, nekadašnja rektorica Riječkog sveučilišta i naravno predsjednica Županijskog doma Sabora, to akademik uvijek ističe, prva žena predsjednica Sabora. Osobito mi je čast pozdraviti članove suradnike Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, profesoricu doktoricu Silvanu Vranić, profesora doktora Darka Kašparovića. U našim nas aktivnostima uvijek prati Primorsko-goranska županija, na tome smo izuzetno zahvalni i evo danas srdačno pozdravljamo predstavnika Upravnog odjela za kulturu Primorsko-goranske županije, gospodina Sanjina Dragozetića. Čast nam je i što je s nama voditeljica poslijediplomskog doktorskog studija povijesti hrvatskog književnog jezika i dijalektologije Filozofskog fakulteta u Rijeci, profesorica doktorica Dijana Stolac. Srdačno pozdravljamo članove povijesnog društva, kolegice i kolege iz zavoda i naravno predstavnike sredstava javnog priopćavanja. Na današnji dan prije 200 godina rođen je Josip Juraj Strossmayer i tim će povodom upravo na današnji dan, ovih dana, a i tijekom godine u Hrvatskoj akademiji se održati više manifestacija kojima će se obilježiti ta visoka obljetnica. Tako će upravo danas predsjednik Hrvatske akademije, akademik Zvonko Kusić, dakle u kripti katedrale Svetog Petra u Đakovu na grobu Josipa Jurja Strossmayera položiti vijenac. Sutra će se primjerice u akademijinu zavodu u Varaždinu također održati slična manifestacija na kojoj će predavanje održati đakovačko-osječki nadbiskup u miru monsignor Marin Srakić. U lipnju će se u akademiji održati znanstveni skup u čast Josipu Jurju Strossmayeru, a u ovoj godini također čak i u Sorboni, dakle u Francuskoj. I mi smo se pridružili organizacijom ovoga predavanja. Pa evo, najljepše molim biskupa Milu Bogovića da najprije održi svoje predavanje. Znači, biskupa, izvolite. Ja vas sve također pozdravljam. Vidi se da sam došao iz snijega, pa glas nije tako čist, ali opet je toliko jasan da ćete me moći razumjeti. Govor je o biskupu, pa onda valjda su zato pozvali i mene kao biskupa. Usto sam ja i povjesničar, pa ću pokušati smjestiti njega u ono vrijeme u kojem on živio i djelovao. Već je rečeno da je on rođen na današnji dan pred 200 godina. Kada sam u Rimu imao seminar o Jurju Strossmayeru, onda sam govorio o njemu kao što to mi Hrvati kad iziđemo van stalno vidimo Hrvate i gdje ih nema. Tako sam ja govorio kako je on bio i veliki Hrvat i veliki Slaven, a onda su mi se malo podsmjehivali jer Strossmayer, jer to je zvuči jasno njemački. Kako to sada govoriti o njemu da je bio Slaven i antigermanista. Međutim, istina je da su Strossmayerovi došli iz Austrije, ali već njegov djed nije znao njemački i Strossmayer je poslije više puta se potužio da mu je žao što po tome Pavlu koji je došao nije prozvan, nije uzeo prezime Pavlović. Dakle, nije se hvalio svojim njemačkim porijeklom,
nego se hvalio svojim hrvatstvom i svojim slavenstvom. Njegovi tajnici i biografi Cepelić i Pavić spominju da je on rođen kao blizanac s jednim drugim bratom i onda su jednoga nazvali Josip, a drugi Juraj. Pa kada je jedan od njih umro, nisu znali koji je umro, pa je preživjeli ponio jedno i drugo ime, Josip Juraj. I onda su zafrkavali, vakovice pričali da Štroca, Josaca Štroca ne zna je li on ostao živ ili njegov brat. Dakle, to je ovako jedna šala, ali kada su znanstvenici istraživali u maticama, nisu našli toga njegovog brata. Dakle, to iako tajnici bi morali znati jeli, da je to tako bilo. Gimnaziju je završio kod fratara u Osijeku, filozofiju u Đakovo, teologiju u Budimpešti, gdje je doktorirao, to je znakovito, sa temom jedinstvo crkve. Time će se on uvijek baviti, ujediniti, povezati, složiti. I to je bila njegova stalna preokupacija. Tih godina upoznao se i sa protestantskim pastorom Janom Kolarom i preko njega sa Jozefom Šafarikom i tako je ušao u krug panslavista u kojemu je ostao do kraja života. Za svećenika je zaređen 38. godine. Nisam rekao na početku, jer ja ću govoriti o njegovoj crkvenoj djelatnosti, a akademik Strčić o njegovoj drugoj djelatnosti. Više studije nastavio je u Beču kao pitomac kolegija Svetoga Augustina. U tome kolegiju u Beču išli su mnogi naši poznati svećenici kao i Milanović i također i Rački isto je bio tamo, dakle njegova sjena koja ga je uvijek pratila. Ima još mnogo drugih, ali ovi su vam svakako poznati. Kao što danas idemo mi u Rim, ja sam bio u Zavodu Svetog Jeronima, jer išli su i prija, ali postoje i zavod u Beču u koji su išli naši istaknutiji svećenici. Doktorat iz teologije položio je obranivši tezu Grčka schizma i primat rimskog biskupa. Opet, dakle, to pitanje jedinstva. Time je bio uvijek okupiran. Već se nazire iz toga glavna linija njegova budućega djelovanja. Nedugo nakon završenih studija vraća se ponovno u Beč, gdje postaje dvorski kapelan i rektor studija Bečkog sveučilišta. Slijedila su druga visoka imenovanja u Beču, a ban Jelačić se zauzeo da on postane i srijemskim biskupom. To je bilo 1849. Njegovo biskupsko geslo je sve za vjeru i za domovinu. Te pojedine rečenice jasno govore zapravo njegov životni smjer. Drugu polovinu 19. stoljeća u Hrvatskoj možemo doista nazvati Strossmayerovo vrijeme. I možemo se samo diviti kako je moguće da jedan čovjek toliko velikih dijela učini. Niko od nas neće mu biti zavidan, nego samo možemo mu se diviti. Velikim ljudima nismo zavodni. Za onima koji se s nama bore i boče, jer njima možemo biti zavidni. Strossmayer mecenatski, politički i prosvjetno djelovanje, to je dosta obrađeno, a ovo drugo kao biskup kako je djelovao, to je dosta zapušteno. Sada se tek u naše vrijeme priređuju njegove poslanice koje je on uputio svojim vjernicima i svećenicima i tu dobri poznavaoci kažu da je to nešto, da su to biseri teološke i pastoralne misli. To je nekako bilo
zaboravljeno, a sada ovi kao što je Marin Strakić, koji čujem da će imati gore negdje predavanje, i još bolji stručnjak, poznavatelj Strossmayerova rada i života, doktor Andrija Šuljak, s kojim sam bio 5 godina u Rimu. Dakle, kažu da je on i kao pastoralac i kao teolog bio itekako poznat. Jak. Što se tiče sustavno je, što se tiče njega, sustavno je šireno mišljenje da je bio stalna oporba i Rimu i crkvi u Hrvata. To je slika koju je stvorila loša propaganda. Strossmayer je bio iskreni i duboki vjernik i katolik od početka do kraja, koji je bio spreman učiniti i najveću žrtvu za dobro svoga naroda. Jer njega, oni koji su za Starčevića, oni smatraju da je on zapravo htio odvesti Hrvate sa ispravnih kolotečina. I što se tiče Rima, nije imao nikakvih teškoća da slijedi smjernice koje su iz njega dolazile. Dobro je primio i proglašenje dogme o bezgrešnom začeću 1854. godine, kada su se u svijetu neki bunili protiv načina donošenja te dogme. Pa čak i primio je i papinsku encikliku Dobro Quanta Cura, koja je osudila mnoge od tih zabluda takozvanih u silabusu koje su tada prijetile crkvi. Njegovo distanciranje od rimske teologije osjeća se tek u kasnoj pripremi Prvog Vatikanskog sabora, koji je održan 1869. do 70. Njegovo sučeljavanje sa stajalištima Pija IX. I rimskih teologa kod nas je dobro koristila razna liberalna štampa, a također su i komunisti znali to. Jer ako tučeš po crkvi, gdje god se nađe takav, taj je naš saveznik, pa makar ga dobro ne razumije. Za razumijevanje 19. stoljeća, pa i ovoga našega, potrebno se vratiti na Francusku revoluciju. U jeku revolucionarnih borbi dogodio se jedan slučaj koji nam mnogo kaže, jedna sličica je. U crku Notre Dame, mjesto svih svetinja i majke Božje, revolucionari su stavili na oltar jednu obnaženu ženu. Time se željelo reći da nema ništa od onoga što je dolazilo s toga oltara, one poruke i što crkva govori. Nebo je prazno, postoji samo čovjek i za njega nema većeg autoriteta. To je jedna slika, mislim, koja mnogo, mnogo govori. Srušena je norma credendi, što treba vjerovati, i operandi, što treba raditi. Glas neba i moral koji je iz toga proizlazio nestao je, ne čuje se više, ne hvataju se ti valovi. A postavlja se dakako pitanje i danas i juče i sutra će se, može li čovjek zamijeniti to što ga je prije vodilo? Ima li on sposobnosti, jer on se mijenja, on je danas ovakav, danas je, pa ubija jedan druga i ovo. Kakav on može biti kriterij i čvrsta norma? Ali ovi su govorili, važno je braniti njegovu slobodu, a s druge strane su u crkvi govorili, važno je čuvati istinu, spasiti istinu, jer ako nju izgubimo onda i put. Drama između istine i slobode traje i danas i neće prestati dok jedna i druga ne sjednu za isti stol da se udruže. I sloboda i istina. Jer ako ide jednim drugim putem, vidimo kako dolazi do nemilih scena. Crkva se je nastavila boriti za istinu i nastao je u svijetu pokret koji je smatrao da je jedini papa i crkva, da su to jedine institucije koje mogu spasiti istinu u svijetu, jer svijet ode u slobodarstvo. A s druge strane, oni koji su rušili prijašnji poredak,
Oni su smatrali da upravo na crkvu treba navaliti svim sredstvima, jer ona je onaj svijet prijašnji formirala u kojemu nije bilo slobode pojedinca i zato treba na crkvu napadati. Pogotovo su u tome prednjačili oni koji su u tom prijašnjem svijetu bili gotovo isključeni iz javnog života, to su bili Židovi. Oni su mogli, nisu mogli imati nepokretnu imovinu, nego samo pokretnu kapital. Ili zanimljivo da Židov, Marks, piše upravo knjigu Kapital. Evo u tu borbu ulazi Strossmayer i on se morao s time suočiti kao veliki intelektualac i vjernik upravo onda kada je došao u Rim da brani opće norme. Tada je u Rimu bio papa Pio IX koji je bio sklon tim novim idejama, novim stvarima i vidio je u njima nešto što bi moglo i crkvi pomoći, ali kada je došla revolucionarna godina, 1848. godina, revolucionari su njega istjerali iz Rima. I mogao je vratiti se u Rim tek onda kada je Napoleon III. Koji je srušio rimsku revoluciju, pomogao mu da se vrati natrag. Dakle, taj sukob Pija IX. Sa novim stvarima bio je tragičan. I to se odrazilo poslije na cijeli njegov pontifikat koji je bio jako, jako dug. I jasan korak u tom smjeru bio je upravo onaj kada je proglasio sam, dakle nije pitao, sazvao biskupe, nego sam proglašava bezgrešno začeće Blažene Djevice Marije 1854. Dakle, nećemo ići na te demokracije, na te sastanke, a ovo ono, nego treba istinu obraniti jasno i bez diskusija. To je bio jedan korak, a još jači korak je bio kada je 1864. popisao sve te moderne zablude, tu su kapitalizam, tu je socijalizam, tu je komunizam, tu su mnoge druge, i osudio ih, i to je zapravo bilo ono što su htjeli takozvani ultramontanisti, da se crkva zaštiti jednim nasipom, da ne uđe to loše što je u svijetu, da ne preplavi crkvu. I onda to ne volja, tome zatvaramo vrata, to je bio taj takozvani silabus. To govorim zato jer Strossmayer je jedno i drugo prihvatio i proglasio u svojoj biskupiji i branio od onih koji su napadali i Pija IX. Zbog proglašenja Blažene Djevice Marije i zbog ovoga kvanta kura, odnosno silabus. Dakle, to je, ali ono što se dogodilo poslije, da se on promijenio, bilo je zbog toga što je on bio za razgovor, da se velike stvari uvijek pretresu po razgovore sa svima onima koji o tome nešto znaju. A iz Francuske je prije nego će biti sazvan prvi Vatikanski sabor došla jedna poruka katolika da neka biskupi dođu u Rim, ali ne zato da tamo diskutiraju, nego da svi čuju pravorijek papin. Dakle, doći u Rim i čuti što treba vjerovati i otići kući. Dakako da ni Rim ni papa nisu to mislili, ali je ipak to provociralo u mnogim biskupima jednu reakciju da su naglašavali tu diskusiju, raspravu o svemu, a ne donošenje jednostavno pravorijeka iz... Koliko imam još? Ima još nešto. I tu je sada, vidite, ta promjena Strossmayera, koji je na koncu postao vođa onih koji su osporavali takav papin način da se donose zaključci bez rasprave i diskusije. U tom smislu, kada je nastao sazvan sabor, bilo je to 10. prosinca
69. jer on je djelovao i održao je 5 govora na Prvom Vatikanskom saboru. I tih 5 govora može se reći da svaki crkveni povjesničar ih treba pročitati. Jeli. Ne hrvatski, nego jer je to opća tema. Jer Strossmayer je tada nastupio tako da se o njemu pisalo po cijelome svijetu. U prvom njegovom govoru koji je održao 30. prosinca, on je osporio i sadržaj i način teme koja je bila predložena da se prihvati. Donosimo vam ovdje, vi trebate to pročitati i dignuti ruke. Tako je to bilo zamišljeno u ono vrijeme kada je istina bila u krizi. Zato je tako to nekako postavljeno. A on je osporio i sadržaj i formu. I to je govorio tako glatko, jasno. Gledali su ga ljudi, rekli bismo otvorenih očiju i ušiju i ustiju sat i 15 minuta i nakon toga svi su gledali kamo je on otišao i uvečer su došli u Sveti Jeronim, mnogi, više stotina ljudi je došlo, biskupa, da ga vide, da ga pozdrave, da mu čestitaju i da ga podrže. Dakle, to je, jer on je rekao da nije to struktura crkve koju ta shema podržava, to je bila piramidalna struktura, na vrhu su kurija i papa koji određuju, a drugi uglavnom slušaju. Dakako nije kurija izvor istine, nego ona ima i teologiju, ima sveto pismo i tako dalje, crkvenu tradiciju, ali opet ta struktura, on ju je postavio u pitanje. I tu je on došao na glas, drugi govor je opet bio u smislu da papa ne bi smio biti onaj koji koristi svoju vlast, nego da objedinjuje i povezuje biskupe i da zapravo ne bi trebao on imati izravnu jurisdikciju u crkvi, nego samo preko biskupa. No ono što ovdje bih htio posebno naglasiti, gdje je on izazvao, rekli bismo, skandal na Prvom Vatikanskom saboru, kada je u svome 4. govoru osvrnuo se na protestante. Naime, u toj shemi koja je bila predložena, pisalo je da je protestantizam pestis impia, bezbožna kuga. Strossmayer je govorio da to nije istina, da je to kontra veritatem i da to tako se ne smije govoriti, da to je kontra caritatem. I sada normalno da ne mogu o tome govoriti, ali samo to je izazvalo takvu reakciju u predsjedništvu i u dvorani da je gotovo silom maknut sa pozornice i to je taj škandal, ali nakon toga kada se je zaključivalo o tome, o rezultatima te sjednice, dobar dio Strossmayerovih radova je, tih misli je uključeno unutra. Iako nije, rekli bismo, se dobilo dojam da će to biti uvažavano. Zatim je imao i jedan govor koji nije tako, kojim se nije proslavio, nije izgleda se dobro ni pripremio i nije u tom govoru povlačio velike poteze, nego je ono kritizerski pokazivao ovo ne valja, ovo ne valja. A to je uvijek kontraproduktivno. Tu ne pokažeš jer je onu svoju viziju pa uočiš ono glavno. I tu je, rekli bismo, donekle potrošio dosta od onoga svoga kredibiliteta i autoriteta koji je stekao. On je bio vođa one manjine koja se zvala ultramontanisti, to jest oni ne iz Italije, nego oni koji su preko Alpa ili na europskom kontinentu, koji su imali
drugčije mišljenje o upravi crkve nego što su imali u rimskoj kuriji. I njih je bilo dosta, ali su se nazivali manjina, jer i drugi biskupi, pogotovo jer su tada bili prisutni biskupi iz misija, njima je važno bilo doći tamo i vidjeti Svetog Oca i otpljeskati i vratiti se natrag. Ti su bili većina, tako da ovi koji su bili u manjini, a inače su bili teološki potkovaniji, oni su vidjeli da ne mogu progurati svoje mišljenje, a nisu mogli, nisu čekali zaključno glasovanje je li papa nepogrešiv ili nije, jer bi bilo to nezgodno da tada dignu ruke da su protiv, a poslije je, kad dođu kući, trebaju provesti ono što je zaključio sabor. Pa su njih 70-ak je otišlo prije zaključka koncila, među njima je bio Strossmayer. Oni kada koncil zaključi da je papa doista nepogrešiv, onda kada naučava kao prvi nasljednik svetoga Petra, jeli, i kada stvari u vjeri i u moralu naglašava da trebaju prihvatiti svi, kad te stvari poučava, onda je nepogrešiv. Ne da on ne može pogrešiti u osobnom životu. I enciklike isto ne ulaze u nepogrešivost. Nijedna enciklika nije nepogrešiva. Možemo reći da se papa samo jedan put nakon toga tom nepogrešivosti služio, a to je kada je 1954. Pio 12. proglasio uznesenje Blažene Djevice Marije kao dogmu. Dakle, nije to je napuhano kao da je to ono, rekli bismo, postao stil vladanja i upravljanja u crkvi. Jedan put, dakle, nakon toga, svega jedan put je korištena ta to dopuštenje, ta ovlast koju je on koju je dobio na prvo Vatikansko sabor. I na koncu da završim, i vanjski pritisak bio je velik na sabor, jer je Garibaldi već opkolio bio Rim, i Rim u ono vrijeme postojala papinska država. I Garibaldi je 20. listopada 70. godine ušao u Rim i sabor je prekinut, nije se mogao više dalje držati, svi su otišli svojim kućama, i nakon toga se mislili su da će se vratiti natrag pa da se nastavi taj prvi Vatikanski sabor. I kada je Ivan 23. sazvao novi sabor, onda su se pitali hoće li taj biti nastavljen ili će biti drugi. Ivan je rekao ovo je novi. To je sada, kada nema vremena o tome, niti vas to možda zanima, tada je srušena papinska država, papa se zatvorio u Vatikan, nije iz Vatikana izlazio, a između njega i Italije, koja je tada ujedinjena, bio je neprestano spor. To se završilo 1929. sa takozvanim Lateranskim sporazumima, kada je Italija priznala papinu državu, rekli bismo, ali na onom manjem području, a drugo je bilo sve nacionalizirano, dakako uz velike nadoknade od kojih Vatikan i danas živi. Evo, to vrijeme mi je isteklo, pa onda ću ja time... I prošao sam, pregledašio se. Hvala vam lijepa. Najljepše hvala vam, sinjoru doktoru Mili Bogoviću, što nam je ovako sadržajno i zanimljivo približio crkvenu djelatnost biskupa Josipa Jurija Strossmayera, a nada se, rekla bih, demokratičnost pa i revolucionarnost njegova duha. A evo, molim sada akademika Petra Strčića da nam o Strossmayeru iz svoga ugla. Mikrofon. O veoma slavnom i mnogostranom zaslužnom Josipu Juriju Strossmayeru govoriti i pisati ni danas nije nimalo teško, čak ni publicistu, a pogotovo ne stručnjaku pa ni znanstveniku.
Da kako ako se oni koji usmeno ili tiskovno pristupaju štropstvenom životu i djelu, drže postojećih vrela, a tih ima veoma, veoma mnogo. Kao što danas ima i veoma mnogo i tiskanih radova, a u naše novije doba i emisije na radiju, televizije i ekranima, pa i na internetske slične načine. Tako je već i u povodu Strossmayerove 190. obljetnice rođenja u Osijeku i ravno jednog stoljeća smrti u Đakovu. Dakle, on je 4. veljače 1815. rođena, preminuo 8. travnja 1905. u Hrvatskoj državnu niz svečanosti, pa je skupova međunarodnog karaktera. Objavljen je zaista velik niz članaka i vijesti. Za tu obljetnicu u 2005. godine, na primjer Hrvatska akademija, poglavarstvo grada Zagreba, dala je svojemu osnivatelju obnoviti te suvremenim tehničkim i kemijskim sredstvima konzervirati znameniti veoma veliki onaj brončani spomenik ovoga Strossmayerova lika, čiji autor zaslužni i slavni Ivan Meštrović. Na istom mjestu, na istom znanstvenom zrinjevcu u Zagrebu, upravo na Strossmayerovom trgu, iza same Strossmayerove akademije palače podignuto je novo podnožje kipu, te zaista velike i zaslužne ličnosti. I akademija i njezine institucije širom Hrvatske, kao i neke druge institucije i udruge, na svečane, a neke na zaista ravne načine, također su obilježile obje velike obljetnice znamenite zaslužne ličnosti. Na sličan, ali ponešto skromniji način počelo se obilježavati Strossmayerove obje obljetnice i ove 2015. godine. Pa eto, upravo danas, na dan same obljetnice, on Akademijinu zavodu za povijest i društvene znanosti u Rijeci, koja ima i svoju područnu jedinicu u Puli. Samo ću dodati da je ovaj institut osnovan 1945. godine, par dana nakon oslobođenja tadašnje Rijeke. I grad Sušak je bilo posebno, do 19. stoljeća nije postao, a Rijeka postoji 1000 godina i više. Ta borba bila je stravična, tako da je od kazališta do klane ubijeno poginulo oko 2000, uglavnom mladih dečki dalmatinaca. Trebalo je dokazati da su Istra, Zadar, dalmatinsko otočje, neko je kvarnersko, i tako dalje, i tadašnja Rijeka, ipak područja ovdje, i to je trebalo 2-3 godine. Na Pariškoj konferenciji to vi znate. I tek kad je to potvrđeno na Pariškoj konferenciji, onda se sjedinilo sve sa maticom domovinom. Ovo je taj institut osnovan 1945. godine u svibnju u Jadranski institut u Sušaku, znali ste nesinju u tadašnjoj Rijeci, je prebačen u Zagreb. Uskoro je uključen u akademiju, odvojen je na zagrebački i na riječki, evo i to oba dva instituta i danas postoje i djeluju. Pa smo i mi, evo, u tome, upravo u akademijinoj, Strossmayerovoj akademiji. Javno sam istupao više puta u tom, tom zaista zasluženom i s pravom slavnom Strossmayeru, pa imam i objavljenih studija i tako dalje. A sada još nešto mogu reći nakon ovog vrlo korisnog i sadržajnog istupa prečasnog monsignora i zaslužnog historiografa, jer je historiograf stvarno, doktora znanosti Mila Bogovića. Međutim, ovdje ću na trenutak zastati i skrenuti, kažem već pod navodnicima, s običajne i česte tematike o Strossmayerovom životu i djelu, jer se o sljedećem uvijek veoma malo govori i piše. Ne već i samo njegovog prezimena, kao što je naglasio i poštovani dr. Bogović, Strossmayer sasvim je vidljivo da mu preci nisu Hrvati, već su njemačkog porijekla, što se naravno svjesno i danas iz opće poznatih razloga javno zanemaruje i preskače. Doduše, njegove porijeklo i obitelj još uvijek nisu podrobnije znanstveno istraženi, pa ima i dvojbi. Tako jedni smatraju da je iznikao u skromnoj obitelji, čak i nepismenih roditelja. Međutim, drugi kažu da je obitelj vojničkog podrijetla, te da je prvi poznati kao Paolo ili Paulo, pa to je spomenuo poštovani biskup. Ovaj je kao vojnik izgonio austrijskog Linca na obali Dunava, u 18. stoljeću prešao Osijek i ovdje,
uhapsila ga je, da rečemo po navodnicima, domaća žena, stvorio trajnu obitelj. Tako je da jedan pripadnik te obitelji bio i Strossmayerov otac Ivan, a za majku Anu kaže se da je rođena Kraljić ili Erdeljac. Navodi se da vodi se neki da vode da mu je otac bio izvrstan gospodarstvenik i to kao trgovac, tada sveopće veoma korisnih konja. Tako da je obitelj bila tako dobroga, čak i javnog statusa, da je sestra Magdalena udajom postala supruga plemića, čak barunica Unukić. Potrinji je biskup, u ranom mladosti, tako se utvrdilo, imao dva brata, što se također manje zna. Za jednoga se kaže da je bio Mate, čak njegov blizanac, te da je mlad preminuo, kao te preminuo i drugi brat Josip. Od dva svoja imena, tako se kaže, mladi Strossmayer kao jedini preživljeni nosi ime toga svokojnog brata Josipa, a drugo ime Juraj da je dobio po svome krstome kumu Hilgartneru. A sada dalje o jednoj neobičnoj u kojoj se ona javno baš ne smatra neobičnost. Radi se u Hrvatskoj o znanstvenim, stručnim, publicističkim, nakladničkim prilikama i neprilikama. Pa i za radio i TV i druge nove načine masovnom odjavljivanju u naše dane. Radi se o sljedništvu veoma, veoma opsežnog i sadržajnog, također veoma bogatoga, izornoga blaga, ipak sačuvano u neugodnim i teškim razdobljima 19. i 20. stoljeća, i to baš o Strossmayerovom životu u djelu. A to je nevjerojatno ogromna količina izornog materijala. To više, na prvi pogled iznenađuje da ona ta količina stalno raste još i dalje, jer se dijelovi otkrivaju i danas, a postojeći se komentira ovaj put na sasvim pozitivne načine, jer prije su se na negativne načine komentirali. Tako, sadržaj čitavog toga veoma opsežnog izvornog blaga dokazuje da je Strossmayer bio zaista izvrstan i sposoban političar, čak i otvorenih neobičnih sadržaja u njegovim razdobljima života i djelovanja, pa tako i za ta razdoblja poslije feudalnih, sasvim čudnih, novih, na prvi pogled demokratskih, ljubskih od opredeljenja i praktičnih htijenja koji se počnu javljati u Europi i za nje. Jer na sva se događanja i kao ordinari i javno nadograđuje kao veliki hrvatski, pa i opće južnoslavenski poštovatelj, branitelj i čuvar, na primjer s povijesnim spomenika, pa je on i rukopisnik, te kao ljubitelj lijepih umjetnosti, čak i skupljač, obnovitelj, čuvar umjetnina stvorenih od raznih materijala. To više, taj Strossmayer je mnogo toga i veoma vidljivo uradio kao osnivatelj i poticatelj osnivanja, a pogotovo u to doba i veoma potrebnoga financiranja starih, ali se brojnih novih i to modernih institucija i društava. Tomu je praktično polazilo od ruke jer je bio neobično vješt i sposoban gospodarstvenik, s očito naslijeđenim velikim iskustvom i uspješnim rezultatima svoga poštovanog oca, pa je kao visoki crkveni funkcioner bio i koristan financijer, što više i mecena nevjerojatne široke ruke, te i dobar gostoprimac. To se dakako kod nekih vladajućih struktura povremeno i vidljivo podržavalo i cijenilo, jer se smatralo da kad će se na taj način pridobiti, prikupiti, da bude njihov pristalica. Narada su ga takozvane praktične načine nastojili pridobiti, uzvisujući ga i na razna radna i druga mjesta, pa na atraktivne položaje. Tako je, na primjer, jedno vrijeme bio, to je spomenuo i poštovani biskup, bio čak dvorski kapelan u carskoj kraljevskoj prijestavnici Beču, te jedan čak od trojice voditelja tamošnjeg carskog zavoda Sveta Augustina, sveopće poznata kao Augustinuma, koji je bio najviše crkveno učilište u cijeloj velikoj kadruškoj monarhiji. Bio je i doktor znanosti, te je predavao na Bečkom sveučilište. Što više, novi vladar, Franjo Josip II., imenovao ga je 1849. za ordinarija u Đakovu, a posvećen je papinom potvrdom sljedeće godine. Dakle, biskupom je postao u razdoblju zaista sveopćih evropskih, društvenih i drugih prelomnica,
pa čak i s ratnim antifeudalnim i prokmetrijskim nevremenima. Postoje biskup dijela Slavonije sa Sremom, a bit će i bosansko-svjetski ordinari te apostolski vikar za Srbiju. Dakako, od tada pa do kraja svoga životnog i plodnog vijeka bio je zaposlen i na drugim važnim mjestima ili pak imao i druga istaknuta zvanja iz časti. O svemu tome i o drugome, o štrosmerenom 90-ljetnom životu i dijelu ima i mnogo arheografskih izdanja. Dakle, knjiga te drugih radova stiskanim vrelima, pa i onih nastalih neposrednim perom čak i samog Štrosmera. Tako je primjerice među dva svjetska rata objavljeno čak 5 zaista omašnih tomova izvorne korespondencije Štrosmera i Račkoga, ali nažalost s nizom netočnog čitanja pisama. Pa se u naše dane zastalo s objavljivanjem drugoga toga zaista korisnog izdanja. No, među vremenu i poslije otkriveno je još pisama te dvojice znamenitih zaslužnih ličnosti. Inače, o životu i dijelu Štrosmera ima zaista visok broj knjiga i zbornika, rasprava i članaka. Tako je primjerice s nazakom objavljivanju u Zagrebu, a toga imamo ovdje, ali je teško za pokazati jer je oštećena, objavljena s nazakom objavljivanju u Zagrebu 1904. a s uvodnim proslovom Preuzvišeni gospodine, sa naznakom u Djakovu 8. rujna 1900. objavljen veoma, veoma opsežan golemi zbornik, čak na 976 stranica. Već je format od enciklopedija. 976 stranica. I to naslov glasi ovako. Josip Juraj Štrosmer, biskup bosansko-djakovački i srijemski godine 1850-1900. Posvećuje mu svećenstvo i stado prigodom njegove 50 godišnjice biskupovanja u Djakovu 8. rujna 1900. u Zagrebu. Tisak Dioničke tiskre 1904. To je samo jedna knjiga o njemu. Ponavljam onih 5 tiskanih korespondencije Šišićevi sa masu grešaka. Iz svega što znamo potvrđuje se da je Štrosmer bio zaista veoma svestrana i k tome još i daleko iznad prosjeka veoma radišna, korisna ličnost. Pa je ostavio i trajne, čak i danas rodne rezultate. Uz ostalo i na prostoru praktičnog djelovanja neposredno, kao bosansko-đakovački, dakle i slavonski sremski biskup, koji je k tome bio čak i apostolski vikar za Srbiju. Tako odavno vidljiva Štrosmerova jasna slika ne samo kao znamenite katoličke crkvene, već i sveopće zaslužen čak i evropske ličnosti. Uz to i kao čovjeka iznimno ljudske vrijednosti i osobnog poštenja, i to napose također kao katoličkog svećenika, koje je upravo marljivo i plodno djelo doveo do veoma časnog visokog mjesta dostojanstvenika katoličke crkve, uvijek kako istica stalno vjerne Kristove sluge. Pri svemu tome, međutim, čak i pojedine crkvene konzervativne, pa i obične ljudske zavidne kolege i svećeničke skupine, pravili su mu čak i teže crkvene, gospodarske, političke, privatne i druge neprilike. Svi smo ljudi, dakako. Jer znameniti ilirizam u prvoj polovici 19. stoljeća i bitnom Štrosmerovom zaslugu postupno se pretvara u hrvatizam, ali s pravom i drugim nacionalnim razmišljanja i pretpostavkama. Pri tome, napose pred opasnošću od mađarsko-mađarske političke, gospodarske i druge velikonacionalističke opcije u Austro-Ugarskoj Habsburškoj monarhiji, i to upravo na dijelu zemljopisnog prostora gdje je bio ordinari, protiv očitoga snaženja hrvatstva. Međutim, stalna su Štrosmerova očita je otvorena hrabrost, hrabrost otvorena i javno ljudsko poštenje koje se nikako ne može suzbiti ili čak i ukloniti. Sve se to očituje i u Štrosmerovoj djelotvornoj podršci crkvenim i drugim vođama hrvatskih preporoditelja. Primjerice i u tadašnjoj istarskoj, ovdje istarsko-kvarnerskoj upravnoj pokrajini austrijskog dijela monarhije, koji su bili u stalnoj opasnosti od izrastajućih sve nasilnijih talenaško-talijanskih i renetističkih velikonacionalističkih vladajućih struktura u 60. godinama nastale Savojske kraljevine Italije na Apeninskom poluotoku.
ove su neposrednom ratom silom teritorijalno sasvim smanjile, kako je spomenuo poštovani monsenjor, čak i papinu tisućljetnu državu. Uz to, veoma je vidljiva i Strossmayerova praktična osobna slika kao izvrsnog i časnog hrvatskog rodoljuba i domoljuba u razdoblju stalnog i drugog habsburške monarhije, teškog nemškutarskog, mađaronskog, italijanskog, velikonacionalističkog silovitog uzrastanja. U stalno držanje u podijeljenom statusu i dalje apsolutno većinskog hrvatskog puka. Doduša, sada oslobođeno feudalnog kmetskog statusa, ali i dalje u apsolutno teškem, izrabljivanome svakidašnjom položaju. I za sve to, međutim, Strossmayer se ipak veoma vješto i današnji uspjeva održati sa svojim stalnim aktivnim djelovanjem na više čak i visokih radnih i počasnih mjesta. Činjenice su sljedeće. Nerijetko se Strossmayeru prigovara, čak i danas, njegove tobožnje pod navodnicima napuštanje hrvatstva, dakle teško ugroženo, kako je već ranije naglašeno, te okretanje u slavenstvu općenitu, pa napose južnoslavenstvu i jugoslavenstvu. A to se najupočetlije vidi u javnom nazivu prve najviše znanstvene kulturne institucije svih Hrvata, dakle i oni izvan prostora tadašnje službene Hrvatske. Jugoslavenska akademija znanosti i umjetnosti, a koju je osnovao upravo Strossmayer, te je u Zagrebu dao podignuti čak i palaču i danas se opću veličanstvenu. No u svom latinskom imenu akademija se zove Slavoniju Meridionalio, što se može se otvoreno reći, namjerno zanemaruje i zaboravlja, iako se Strossmayerovo južnoslavenstvo i jugoslavenstvo ne može izjednačiti sa sadržajima iste te dvije riječi u 20. stoljeću. Naime, tada, u 60. godina 19. stoljeća, kada je Strossmayerova akademija veoma uspješno kretala u život, riječi jugoslavenstvo ili južnoslavensko zapravo su znači i južnoslavenstvo i južnoslavenska. O čemu se radi? Imajući pred sobom veoma aktivne i veoma silovite i snažne političke pa i gospodarske velikonacionalističke nemškutarsko-austrijske, mađarsko-mađaronske, italijansko-italijanske protivnike i u političkoj, gospodarskoj i drugoj otvorenoj ofenzivi, Strossmayer smatra da Hrvati tek u aktivnoj suradnji sa Slovencima, Srbima, Crnogorcima, Bugarima, Bosancima, Hercegovcima, Makedoncima, kao zasebnim identitetima, dakle sa svima južnim Slavenima, ali i u suradnji s Česima, Slovacima i Poljacima, mogu se s uspjehom grupiti i održati u teškom nacionalnom životu. I to na zajedničkom sveopćem južnoslavenskom prostoru od tamo visokih slovenskih planina Alpa, preko Hrvatske do Bugarske obale Crnog mora, pa isto tako od Hrvatske Jadranske obale preko Crne Gore, te od Dunava na granici prema Mađarskoj sve do rijeke Vardara u Makedoniji. U tome dobu Strossmayer sveopće časte i hvali bogato djelo i nasljeđe svetog Čirila i Metoda. Pa on jako hvali i upotrebu staroslavenske službe Božje i bogate glagoljaške baštine kao jedno od glavnih, čak i sveopće vidljivih temelja hrvatstva. Samo usput da kažem da je Rački 6 sati ležao na baštanskoj ploči u Junadoru u crkvi na podu. 6 sati je ležao i pokušavao pročitati. Zamislite malo. Dakle, kako su oni to cijenili. Sa svijećom. Da. Čak je i taj čak je i taj katolički velikodostojnik kao svojepće izvrstan kršćanin pomišljao i na bliži koristan odnos između katoličke jedinstvene crkve i pravoslavnih podijeljenih zasebnih jedinica. Naravno nekih. Druga je stvar što su pojedine vladajuće strukture u redovima navedena, i kažemo 4 glavna jugoslavenska naroda, počeli se također velikonacionalistički ponašati, upravo prema hrvatskom narodu. A pojavila se slušta htijenja u odnosu prema tim narodima i među pojedinim grupama i u samim hrvatskim strukturama. Pa i tako, da je u 20. stoljeću došlo do stvaranja snažne velikosrpske kraljevine SKS, odnosno Jugoslavije, a u našim danima i do slične Jugoslavenske republike, što je dovelo i do oružanih sukoba, pa čak i do sveopćeg obrambenog hrvatsko-domovinskog rata,
za očuvanje međunarodno pravne i državno potvrđene Republike Hrvatske. Činjenica jest, brojna vela Strossmayerova osobna, pa njegovih suradnika i podržavatelja, ali naravno i protivnika i neprijatelja, jasno dokazuje da je taj čovjek jedan od svega nekoliko najviših hrvatskih nacionalnih, rodoljubnih, domoljubnih, crkvenih, teoloških, političkih, kulturnih, obrazovanih, gospodarskih i drugih, ne samo najznamenitijih osoba, već i zaslužen ličnosti. Tako je Strossmayer s Ljudevitim Gajem, Ivanom Mažurnovićem i Franjo Rački, jedan od četvorice najdugovječnijih, najistaknutih i najuspješnijih pripadnika hrvatskog naroda u 19. i to još trajnim i korisnim posljedicima i u 20. stoljeću pa i danas. A jedan od talijanskih vodećih državnika, ističem to kao primjer, jedan od vodećih državnika Kraljevine Italije, Marco Minghetti, već je 1878. godine ne bez razloga izjavio da je imao, citiram njegove riječi, čak priliku izbliza upoznati sve istaknute ljude našega vremena. Imaju dvojica za koje sam stekao dojam da pripadaju nekoj drugoj vrsti nego što smo mi. To su Bismarck i Strossmayer. Zamislite vi to. A taj Otto von Bismarck, znate, sveopće je poznati veoma uspješni državnik i političar koji je najbitnije utjecao na izrastanje njegove Njemačke u 19. stoljeću kao tada modernog i aktivnog carstva s temeljima i za njegovo pretvaranje u jednu od vodećih evropskih pa i svjetskih država. O Strossmayer se govori i danas. Evo mi, 4. veljače 2015. u povodu 200. obljetnice njegovog rođenja i u našem Riječko-puljskom znanstvenom zavodu, upravo kao dijelu institucije slavnog i veoma zaslužnog doktora Josipa Jurija Strossmayera. On je akademiju službeno formirao 1861. ali je potvrđena 1866. godine. A razlogu nastajanja veoma silovite četvrte Jugoslavije u naše dane s pravom je preimenovana 1991. godine u Hrvatskoj akademiju znanosti i umjetnosti u Republici Hrvatskoj. Jer znatan dio onoga što je slavljenik i osobno ili u suradnji s drugima, a napose s doktorom Franjom Račkim dobro i korisno stvorio te dalje razvio, pa eto i nama ostavio, trebamo prihvaćati s velikom zahvalnošću mi danas. Uz to moramo sačuvati i razviti i dalje, te ostaviti sve naslijeđeno našim nasljednicima i potomcima, dakle idućim naraštajima, ali još i od nas obogaćeno, oplemenjeno onako kako je to redovito činio radio plemeniti, pošteni i časni Juraj Strossmayer.